Danas gotovo svaki poslodavac zahtijeva od kandidata životopis koji je pregledan, jasan i konkretan. Ovim Europass životopisom možete se predstavljati i za sudjelovanje u projektima, studentskoj razmjeni ili volontiranju, kažu u Riječkom centru tehničke kulture. Europass je super jer vam omogućuje da to napravite unificirano kako je prihvatljivo na razini Europske unije i omogućuje vam da se predstavite na što bolji način. Slao sam jednom timu na fakultet koji pohađam i jednom poslodavcu baš nedavno pred mjesec dana i baš iz tog razloga sam se htio dodatno informirati o tome. Pored Europass životopisa važno je u molbi za posao ili za sudjelovanje u nekom projektu, isto tako i za volontiranje, priložiti i dokument o europskoj mobilnosti, o stečenim znanjima o iskustvu, o čemu se također učilo na radionici u Centru tehničke kulture. Dosadašnje iskustvo je pokazalo da je taj dokument vrlo bitan mladim ljudima prije svega, koji tek izlaze na tržištu rada ili su neko kratko vrijeme na njemu, zato što im pruža komparativnu prednost pred kandidatima koji možda nemaju takav vjerodostojni iskaz svojih stečenih znanja i vještina. Dakle, za mlade koji razmišljaju o boljim poslovima u Europskoj uniji bilo bi dobro informirati se o ovim dokumentima jer bi im to moglo biti presudno za zaposlenje.